Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedan Dom na kvadrat. Ovoga smo tjedna posebno savjetodavni, a imamo i par inspirativnih ideja za dom. Zato vas pozivamo da ostanete s nama idućih pola sata. Izvrsna kombinacija stilova u praktičnom domu. Razgovarali smo s arhitektom budućnosti Markom Brajovićem. Arhitektica i kipar otkrivaju nam što je to vabi-sabi. Kombiniranje stilova u posljednje je vrijeme u modi, ali to treba znati napraviti. Pronašli smo jedan dom u kojem je arhitektica Željka Tomašić izvrsno savladala taj izazov, osmislivši pritom jako praktičan interijer. To je naš ovotjedni Dom na kvadrat. Odmah na ulazu u ovaj topli dom otkrivamo sve njegove adute. Pregršt spremišnog prostora, izvrsno sakrivenog, u namještaj po mjeri. Ono što je bilo potrebno je da dovedemo svjetlo u svaki kutak stana zbog toga što su prozori prilično mali i malo ih ima. Osim na spavaćoj sobi koja gleda prema ulici, ovi stražni prozori su prilično malih dimenzija. Upravo iz tog razloga ulazni je prostor od ostatka ograđen staklenom stijenom. Ona je svojevrstan lajtmotiv uređenja s obzirom na to da se ponavlja i u kupaonici. Dnevni je prostor jednostavan. Glavni, taj neki stilski smjer koji se sviđa investitorici, a i meni je jako drag, je industrijski stil uređenja prostora koji je trenutno i jako trendy. Ali ono što je meni još bitnije je da paše u ovaj stan, znači u ovu zgradu koja se nalazi u jednim od ovih zadnjih južnih blokova donjeg grada, u relativnoj blizini pruge, tako da mi on je skladan sa uređenjem ovog prostora. Kuhinja je poprilično velika s obzirom na kvadraturu ostatka stana, ali nije bilo drugog izbora jer investitorica voli kuhati. Prozori koji nam se nalaze u kuhinji su nam postavili ograničenje u organizaciji. Međutim, riješili smo ih na način da povučemo vertikale između na prostorima između njih ormarića. Tako da smo dobili tu jednu vertikalnu podjelu koja se kasnije nastavila u ostatku ulaznog prostora sa vratima koje smo također naglasili oblogom skroz do stropa, tako da nam se te vertikale ponove i dalje u prostoru. Našlo se tu mjesta i za praktična spremišta, te je arhitektica iskoristila i donji dio kuhinjskih elemenata na kojima se često nalazi samo dekorativna fronta. A tek kad smo vidjeli rješenje za blagovaonski stol... Da ne bismo izgubili puno prostora, jer znamo da blagovaonski stol, pogotovo velikih dimenzija, zauzima puno prostora. Riješili smo ga na način da je on zapravo sakriven unutar kuhinskog otoka. Kada se ne koristi, znači ako su samo ukućani ovdje, oni jedu za kuhinskim otokom. Kada im dolaze gosti, taj cijeli stol se izvlači iz otoka, postaje, znači on tada zauzima boravak, ali tada i služi svoj svrsi i može za njim sasvim normalno sjediti 6 osoba. S obzirom na to da je stan u potpunosti renoviran, arhitektica je odlučila promijeniti i sustav grijanja u njemu. Podno grijanje je vrlo ugodno u korištenju i osim toga oslobodilo nam je prostor zidova kojih nemamo puno i koji smo htjeli iskoristiti za što više namještaja, da nemamo radijatore na njima, tako da nam je to bilo optimalan izbor. A sada je vrijeme za još spremišnog prostora. Jedan zid spavaće sobe obložen je ormarima u kojima se našlo mjesta za mali radni prostor i televizor, a nasuprot njemu uređena je takozvana prohodna garderoba. Mislim da je on popularan prvenstveno zato što je praktičan za korištenje. Znači, pristupačnija vam je roba, nemate glomazni nekakav ormar koji vam preuzima uređenje spavaće sobe. Ako stavite nered, ne pospremite, zatvorite vrata od garderobe i ne vidi se, tako da mislim da nije to samo pomodna stvar, nego je zaista i vrlo praktična
za bilo koliko ima dovoljno prostora u stanu da ga organizira. Upravo u ovom dijelu ovog zanimljivog doma primijetili smo jedan drugi stil uređenja. Kada se kombiniraju dva stila uređenja interijera, najbolje je kombinirati dva kontrastna stila i pokušati se njih na neki način uskladiti, da ne prevladava niti jedan niti drugi, nego da zajedno budu u suživotu. Spavaća soba naravno je jedan intiman prostor i u njemu smo pokušali dobiti nekakve nježnije boje, teksture, pliš, a dekori i namještaja su provučeni iz kuhinje i iz ulaznog predsoblja. Tako da nam ta priča tog drva i tog sjajnog metala brushed copper prođe kroz cijeli stan. Zahvaljujući tim elementima koji povezuju cijeli prostor, stvoren je jedan dojmljiv interijer u kojem je ugodno boraviti. A silan spremišni prostor definitivno možemo nazvati njegovom dodanom vrijednošću. Prozori nam omogućuju pogled u svijet, štite nas od vanjskih utjecaja, osiguravaju svjež dotok zraka. Kako i zašto utječu na energetsku uštedu, te na što paziti prilikom njihovog odabira i ugradnje, saznali smo od vrhunskih stručnjakinja. Na povećanje ili smanjenje troškova za energiju utječu i prozori. Prozori čine 30 do 50% vanjske ovojnice zgrade, a preko vanjske ovojnice zgrade gubimo energiju kojom zagrijavamo unutarnji prostor. Kad govorimo o okviru, bitne su nam karakteristike okvira, odnosno materijala. Kad govorimo o staklu, bitno nam je debljina stakla, ali možda i bitnije, bitnije od toga broj stakala, njihov međurazmak, znači na kojem međurazmaku se nalaze, punjenje tog međuprostora, da li je samo sa zrakom ili nekim plemenitim plinovima, pa čak i jedna vrlo, vrlo mala komponenta koja se može na prvu čini beznačajna je rub stakla, odnosno, ajmo to tako reći, letvica koja drži ova ostakljenja na tom međurazmaku. Brtve koje se nalaze zapravo prilikom nasjedanja okvira i krila prozora. Kvalitetni prozori, kažu stručnjakinje, obavezno imaju trostruko brtvljenje i veći broj stakala. Energetski učinkoviti prozori su pravilo sa tri stakla i imaju veći broj komora u samom profilu. Postoji varijanta i drvo-aluminij u kojem još taj dio okvira može biti ispunjen sa toplinskom izolacijom. I ovakvi prozori imaju koeficijent prolaska topline između 0,7 i 0,9. Znači to je još dvostruko bolje od onog što standard kaže da bi minimalno trebali imati danas, znači između 1,6 i 1,8. Važan je i razmak između stakala. Ti distanceri mogu biti aluminijski, ovaj konkretno aluminijski ili kompozitni, a ovdje možete vidjeti ova tu zrnca, molekular, čija je prvenstvena uloga zapravo da regulira vlagu u tom međuprostoru, znači da on zapravo ne dolazi do kondenzacije između stakala. Znači to je njegova primarna funkcija. Energetske gubitke smanjit će i loj i premazi, čija je primarna funkcija sprečavanje pregrijavanja ljeti i zadržavanje topline prostora zimi. Low premaz je premaz niske emisivnosti, odatle mu i ime, low emissivity. To su zapravo tanki, znači ljudskom oku, golom oku, nevidljivi, metalizirani zapravo premazi. Imali staklo vaših prozora low premaz, možete vidjeti ako plamen upaljača približite staklu. Ako staklo nema low premaz, tada će vam oci biti, plamen biti narančaste boje. Ako ima low premaz, onda će on biti blago roskaste ljubičaste boje. Iako danas na tržištu imamo vrhunske prozore zbog nepravilne ugradnje, može doći do njihove smanjene energetske učinkovitosti i problema poput stvaranja vlage i gljivica. Dobar prozor je samo dobar, odnosno onoliko dobar koliko je dobro ugrađen, odnosno ukoliko je ispravno ugrađen. Problem je postalo, ok, tehnologija prozora je napredovala, imamo fantastične prozore, ali na kraju ispadne da je problem kontakta prozora i zapravo samog zida. Da je taj kontakt nije dovoljno zrakonepropusan i da nije dovoljno vodonepropusan. Sprječavanje ovog problema rješava ugradnja prema RAL smjernicama.
Znači možemo vidjeti unutarnju rail traku, to je ona koja mora biti paronepropusna i vidimo zapravo vanjsku rail traku koja mora biti paropropusna, ali vodonepropusna. I ono što je potrebno, potrebno također koristiti odgovarajuće pjene ili ekspandirajuće brtve na samom kontaktu prozora i zida. U ovom slučaju, ovo je specifičan jedan slučaj gdje smo prozor zapravo izbacili u sloj toplinske izolacije, a sve s ciljem minimizacije toplinskih mostova. Ovakva brtljenja osiguravaju smanjenu potrebu za grijanjem prostora i postizanje veće ugodnosti. Prozori također omogućavaju i bolje dnevno osvjetljenje. Što su veći prozori, veći dio prostora je prirodno osvjetljen i samim tim je i bolja toplinska ugodnost. Tako da u novijim zgradama su uvijek prozori većih površina i ako su još orijentirani na stranu svijeta gdje možemo tokom zimskog perioda ostvariti toplinske dobitke, pa samim tim i smanjiti potrebu za grijanjem prostora, onda imamo uštedu, znači kroz tu mjeru. Stavljanjem novih prozora povećat ćemo ugodnost u prostoru, ostvariti energetsku uštedu pri grijanju i hlađenju prostora, ali učiniti veliku stvar za planet Zemlju. Odrastao je u Rovinju, školovao se u Italiji i Španjolskoj da bi uspješnu karijeru nastavio graditi u Brazilu. Razgovarali smo s arhitektom budućnosti Markom Brajovićem. Njegovo je razumijevanje arhitekture vezano prvenstveno uz prirodu. Zato su njegovi projekti i toliko originalni. Za arhitekturu kaže: to je zajednica. I ta zajednica ima više skala, jer smo mi zajednica. Mi smo zajednica bakterija, onda smo zajednica kao ljudska rasa, onda smo zajednica kao ekološki kontekst i zajednica smo kao biosfera. Znači u tom kontekstu arhitektura, ona je uvijek vezana uz taj interfejs, uz tu fluidnu granicu između našeg tijela, naše kože, našeg socijalnog tijela. Nakon odrastanja u Rovinju, školovanje je nastavio u Veneciji i Barceloni, da bi ga životni put odnio na drugi kraj svijeta. Danas živi i radi u Brazilu. Znatiželja za upoznavanje drugih kultura dovela ga je do toga da jedan period provede u plemenu Ašaninka. I tu je otkrio drugačije poimanje korištenja arhitekture. Za razliku od Europe, gdje je ona vezana uz prostor, ovdje je vezana uz vrijeme. Ašaninka kuća, ona nema prostorije, znači nema sobe, nema, sve se, osim kupatila što je van, sve se dešava u istom prostoru. Znači, ti stropovi su jako niski sa strane gdje se spremaju sam namještaj, tako da ujutro kad se noću se spava, znači s tih recimo 100 metara kvadratnih je noću jedna velika soba za cijelu obitelj. Ujutro to je za doručak opet 100 metara kvadratnih. Onda počinje biti prostor gdje se radi, onda poslije podne je mjesto gdje se opet sakupljaju obitelji i noću i tako dalje. Ciklus kuće, on je vezan uz vrijeme, ali je prostor uvijek 100% u potpunosti iskorišten i on se živi kao dio tog socijalnog, familijarnog i plemenskog tijela. Njegovi su radovi, kako sam kaže, inspirirani inteligencijom i elegancijom prirode. Ja sam vječni učenik prirode, znači ja mislim tek na početku da shvatim tu inteligenciju prirode i ona se izražava na izuzetno elegantnim rješenjima. Znači, mi kao arhitekti, dizajneri percepiramo funkcionalna rješenja prirode kroz estetsku stranu također. Znači, ta elegancija, elegantnost u rješenjima, u tehnološkim rješenjima, u strukturama, u sistemima, u logici kako operiraju organizmi, to su najjači primjeri dizajna i arhitekture, što nema, još mi nismo uspjeli doći kao ljudska rasa na takav nivo izvedbe i simulacije takvih sistema. Možda upravo zato što crpi inspiraciju iz prirode, smatra da je trebamo zaštititi. Gubimo način preživljavanja, anticipacije preživljavanja i adaptiranja na ovu planetu. Znači, veliko pitanje naše klimatske krize je vezano i rješenje je vezano uz šume, uz sadu. A situacija je naopaka. Znači, mi gubimo šume mjesto da bi sadili šume. To je stvar za svih nas da počnemo saditi naše šume i da dovedemo šume nazad u naše gradove. Slaže se da je situacija kritična, ali alarmizam kao ekološka strategija, kaže, ne funkcionira.
Zato se trebamo prilagoditi i shvatiti kako funkcionira sustav, te poboljšati ekološku situaciju i svijest, jer rješenja su jednostavna i dolaze od svih nas. Na vrijeme za eksperimentirati, vrijeme za biti hrabri, vrijeme za testirati nove sisteme, vrijeme reći ne investitorima nekad, vrijeme reći ne tržištu nekad. Tako da je vrijeme da se arhitekt oslobodi, jer jedino kroz taj način, znači neprofitni način, možemo imati nešto što će biti mnogo profitabilnije nego što imamo sada. Ponekad je samo jedna stvar u interijeru dovoljna da se promijeni cijeli ugođaj. Mnogi bi voljeli da taj ugođaj ima nešto luksuzniju notu. Matej Kušević otkriva nam par jednostavnih trikova kako to postići. Kad uređujete dom, odabir materijala svakako igra veliku ulogu u tome kako će taj dom djelovati. Ne treba zaboraviti ni boje, a ponekad jednostavno treba biti praktičan. U ovom primjeru smo odabrali imitaciju mramora iz razloga što je puno zahvalniji za održavanje od klasičnog prirodnog mramora koji sam po sebi je vrlo porazan i s vremenom bi izgubio na boji i sklonio oštećenjima. Jer u ovom dijelu doma funkcija je na prvom mjestu. A vrlo jednostavno ta funkcija može biti i oku ugodna. Pa zašto ne bi iskoristili u servisu za početak kojeg možemo koristiti za posebne prigode, ali naravno bilo bi poželjno da ga koristimo što češće, tako da svaki dan nam bude lijepo dok ručamo. Uz kvalitetan servis ide i dobar pribor za jelo. Prijašnjih godina smo se susreli sa zlatom i bakrom koje je bilo moderno i zlato koje je uvijek svake godine moderno. Zato smo ove godine odlučili se za kombinaciju između bakra i zlata. Tako da ćemo postaviti pribor za jelo koji će uvijek biti moderan i uvijek će lijepo odgovarati u bilo koju kuhinju. Tajna je u dobroj ravnoteži pa su čaše jednostavnih linija. Također u svakoj kuhinji bilo bi poželjno staviti neki akcent koji u ovom slučaju zdjela s voćem koja objedinjuje kompletno sve boje koje nam se nalaze na materijalima i priboru u našoj kuhinji. I nemojte zaboraviti na dekoracije. Neka one budu završni detalj prostora koji će pojačati dojam luksuza u njemu. Nakon što smo kuhinju uredili u luksuznom stilu, vrijeme je da se prebacimo na dnevni boravak. U ovom dnevnom boravku smo uveli neke velike komade namještaja koji nam stilom odgovaraju s kuhinju sa materijalima koje smo koristili isto tamo. Znači, govorimo o mramoru i ovdje smo iskoristili tepih na podu koji sam po sebi ne izgleda skupocjeno, ali zbog ornamenta koji se nalazi na njemu daje nam dozu luksuza. Za nove detalje s dozom luksuza treba najprije napraviti mjesta. Bogatstvo smo u ovom slučaju naglasili sa količinom bilja, a luksuz smo naglasili sa zlatnom teglom koja odgovara u ovom interijeru. Rose gold je trenutno vrlo popularan kod nas i zbog toga smo ga odlučili staviti u ovaj interijer. Ovdje imamo trenutno dvije vaze različitog oblika, ali zbog svoje različitosti daje nam potpuno dinamiku prostoru i zbog toga odlično odgovaraju u ovom interijeru. Mirisne će svijeće svakako naglasiti dojam luksuza u prostoru. Zbog svoje dinamičnosti ovu vazu smo postavili u centar prostorije kako bi bila akcent cijelo vrijeme i uvijek bila fokus na njoj. Osim luksuza koji smo željeli postići u interijeru, još ćemo nadodati nekoliko elemenata kako bi i dom djelovao toplo. Ovdje smo se koristili jasučićima neutralnih tonova i na taj način povezali ih uz fronte namještaja ili uz ornament koji se nalazi na tepihu. Nekoliko detalja koji djeluju luksuznije i ovaj dnevni boravak odmah zrači elegantnijom notom. Tajna je u odabiru materijala i boja koji uravnoteženo obogaćuju interijer. U stanovima je ponekad vrlo teško naći pogodno mjesto za uzgajanje biljaka. Ako želite imati zeleni kutak u stanu bez obzira na godišnje doba, imamo prijedlog koji će vas sigurno inspirirati.
Posao dizajnera interijera podrazumijeva gotovo svakodnevni odlazak u tuđe domove. Kada je shvatila koliko ljudi živi bez balkona i terasa, Lana Anderson, ekodizajnerica interijera, osmislila je praktično rješenje kojim se može zazeleniti svaki dom. Rodila se evo, ideja o tako jednoj mobilnoj zelenoj stanici koju sam nazvala evo, Botanic Lab, kao neki laboratorij gdje možemo svašta nešto kreirati, stvarati sa biljkama. Kupila sam gotovu konstrukciju i onda sam dodala ove dodatke, policu, vješalicu, kukice, kotače da se može znači, pokretati, kretati u prostoru, obojala sam ga. Dodala sam i nalijepila sam foliju vodootpornu, tako da kada se sade biljke da se može to i obrisati. Na njega možete staviti u stvari šta god poželite, zato se zove Botanic Lab, jer to je neka vrsta laboratorija i kreative. Ja sam osmislila jedan okvir koji se može staviti na njega. Evo sad ću vam pokazati kako. Konstrukcija je od prirodnih i recikliranih materijala, pa se ova polica uklapa u ekouređenje interijera koje je Lanina specijalnost. Ja sam odabrala za svoju ovu stanicu zelenu biljke sobne. Imam ovdje orhideju i zelene biljke razno razne. Međutim, jedna od njih je Spatifilum koja čisti zrak, a ja dosta radim na kompjuteru pa mi to pomaže recimo da mi zrak čišći i kvalitetniji u stanu. Osim biljaka, bitno mi je u čemu se nalazi biljka. Ja naravno volim da je sve ekološki i prirodno, pa sam izabrala drvene i ispletene košarice i tako uskladila da to sve lijepo stvarno izgleda estetski i da mi je ugodno oku. Poanta je da se ozeleni jedan kutak doma, a na ovoj praktičnoj mobilnoj polici nalazi se sve što je biljkama potrebno. I zato služe ovi dodaci na koje mogu staviti i špricaljku i rukavice i zemlju i sjeme i sve nekakve dodatke za njegu biljaka. Drveni okvir može podnijeti težinu manjih biljaka, a super će poslužiti kao prostor za još malo dodatnog svjetla u tamnijim kutevima sobe. A onda možete useliti i biljke po vlastitom izboru. Vrt na kotačima može se staviti u svaki kutak stana, a u slučaju kada ostavljate biljke na čuvanje ili idete na godišnji odmor, lako ga odgurate do susjeda, koji će sigurno biti zadovoljni da im nešto ovako novo i lijepo krasi interijer stana. Pogledajte svijet iz više perspektive. Iz novog Hyundai SUV-a. Upoznajte Bayon. Spremni za nove visine. Potpuno novi SUV Hyundai Bayon. Već od 114.990 kuna. Gdje je slavljenik? Evo ga. Ti si slavljenik. Lesnina Zagreb West slavi 10. godišnicu i časti vas u svim centrima i online. Ostvarite od 10 do čak 55% popusta. Kupujte i na lesnina.hr. Lesnina. Vidim bolje. Radim bolje. Vidim bolje. Učim bolje. Vidim bolje. Igram bolje. Optika Kraljević. Živi bolje. Oni su odabrali život u prirodi. Arhitektica i kipar ljubitelji su vabi-sabi interijera koji sklad pronalaze u autentičnosti i nesavršenosti. Upoznajte ih.
Daniel, kipar iz Austrije, i Larisa, arhitektica iz Hrvatske, sebe nazivaju zelenim parom. Žive i rade u preuređenoj vikendici na vrhu Brijega, okruženi predivnom prirodom. Mi nekako kroz svoj rad i kroz ono što jesmo, zapravo promoviramo povratak prirode, kroz umjetnost, kroz arhitekturu, kroz dizajn interijera. Oboje smo iz gradova, Daniela iz Graca, ja sam iz Zagreba i to je nekako od uvijek bilo u nama da smo se htjeli namaknuti u prirodu. Prihvaćanje nesavršene prirode i odmak od perfekcionizma je bit japanske filozofije wabi-sabi, a ona je nit vodilja u Larisinoj arhitekturi. Danielove skulpture i predmeti od recikliranih materijala u taj se koncept savršeno uklapaju. Wabi-sabi je japanska filozofija koja kaže da je ljepota u nesavršenosti. Ja sam konkretno živjela u Japanu jedno razdoblje kada sam radila tamo praksu. I tamo sam se upoznala i sa tom filozofijom i obilazila sam hramove, zen vrtove. Sama sam ono putovala samo sa ruksakom i kad sam se vratila sam još više shvatila zapravo nakon života u Tokiju da se želim maknuti u prirodu. Znači, Danielova umjetnost, te skulpture od recikliranog drveta ili recikliranih materijala i uz, znači, moje stručno znanje tehničko nekako super funkcionira u projektima. U radionici u prizemlju kuće Daniel stvara svoju umjetnost. Svaki ovaj neobrađeni komad pronađen je u šetnji prirodom, ima svoju priču i čeka da ga kiparova ruka dotakne. For me the best material is wood. I usually just work with wood, but if I find something like chains, rope, everything what is material what I like to put together, I just use it. Recycled, of course, no? It's not a specific root, it's like wherever we go. I found like a maslina roots in Krk in Dugi Otok when we went there for camping 10 days. Everywhere I go, I see something in it, I take it. If I don't see something in it, I don't take it. Like this, I saw on the side. This is what the woodworkers, when they cut the tree, they leave it in the forest to rotten because they cannot use it for boards or whatever. No? And for me, I saw a face, so I needed to take it. So, yeah, I see a face. You don't see the face? Drvo priprema i obrađuje ručno bez ikakvih kemikalija. Svaku nesavršenost drveta Daniel uklopi u svoju viziju novog predmeta, a Larisa mu nađe mjesto u interijerima koje uređuje. Rekla bi da je arhitektura zapravo okvir koji mora biti ono tehnički savršen i zadovoljiti ono sve zahtjeve od statike, od instalacija, od nekog ono funkcionalnog okvira za život. I onda je, znači, idući ler, neki završni ler, je ta zapravo nesavršenost koja onda unosi toplinu i neku harmoniju u prostor. Svojim radovima Larisa i Daniel pomažu ljudima da se vrate prirodi. Jednostavan život u skladu s prirodom je luksuz 21. stoljeća. To je nekako naša ciljana skupina. Danas tržište luksuza stvarno više ne želi vidjeti sjajne materijale, plastiku, nešto što onako napravo izgleda umjetno. Isti pogled na život spojio je ovaj par u kući na vrhu Brijega, daleko od urbane džungle. Kao vjetar i zemlja spajaju umjetnost i arhitekturu, slaveći nesavršenost. Toliko od Doma na kvadrat za ovaj tjedan. Istražujemo, snimamo, pitamo kako bismo vam bili barem jednako zanimljivi i idući. Do tada pozivamo vas da navratite na naš uvijek otvoreni portal dom2.hr. Ako neki video želite ponovno pogledati, svi su na našem YouTube kanalu Dom na kvadrat, a družimo se s vama i na društvenim mrežama. Do idućeg tjedna, lijep pozdrav! Za prekrasan travnjak oko Doma na kvadrat brine se Alko. Alko. Quality for life.